Dobrodošli u emisiju iz Srca Europe. Srdečan pozdrav za mikrofonom je Alen Legović. Bosna i Hercegovina i dalje tapka na mjestu Ukrajina, nakon parlamentarnih izbora i nelegalnih izbora u regijama Luganski i Donjeck, Velika Britanija najavljuje kršenje sloboda kretanja građana Europske unije, naplata autocesta širom Europe i oči obljetnice 25 godina pada berlinsko zida. To su teme današnje emisije Srca Europe, a sa mnom u briselskom studiju pozdravljam hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu, Andreja Plenkovića i Jozu Radoša. Dobrodošli. Dobro jutro. Izvješće o napretku Bosne i Hercegovine koje je prije mjesec dana objavila Europska komisija porazno je. Nedostatak bilo kakve koordinacije mehanizama oko tema u BiH vezanih za EU nastavljaju negativno utjecati na interakciju BiH sa Europskom unijom. Gospodine Plenković, vi ste podpredsjednik odbora za vanjsku politiku Europskog parlamenta. Što može Europski parlament i vi nakon rezolucije o BiH usvojene u prošlom sazivu ovog parlamenta učiniti kako Bosna i Hercegovina ne bi ostale i zaostala na začelju kolone zemalja hrvatskog susjedstva u europskim integracijama evo prije svega, meni se čini da moramo konstatirati da kada je riječ o interesima hrvatskog naroda, ovaj puta možemo biti puno zadovoljni kada je riječ o izboru člana predsjedništva nego u protekla dva mandata. Mislim da je jako dobro da je predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i predstavnik Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović izabran za člana predsjedništva. I na taj način hrvatski narod kao konstitutivni, ali najmalobrojni u Bosni i Hercegovini, ima svog legitimnog predstavnika. Također mi se čini da rezultati izbora omogućuju da se formiraju koalicije na svim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini te da upravo ovo ključno pitanje o kojem ste vi govorili, buduća vlast postane funkcionalna jer to je i ključ procesa europskih integracija. Kada se jedna zemlja približava eu uniji, glavno pitanje je da li je ta zemlja pouzdana, da li njene institucije dobro, dobro funkcioniraju, da li je predvidiv pravni okvir, bilo kada je riječ o ulaganjima, bilo kada je riječ o poslovanju. I u tom pogledu su ovi izbori pa i promjena Europske komisije ovdje i dolazak novoga povjerenika zaduženog za pregovore o proširenju i susjedstvo Johanesa Hana jedna nova šansa za Bosnu i Hercegovinu. U tom pogledu, Europski parlament nakon rezolucije koja je bila vrlo kvalitetna prošle godine povodom zadnjeg izvješća naše bivše kolegice Doris Pak, koja je godinama podržavala Bosnu i Hercegovinu i druge zemlje regije, pa naravno i Hrvatsku na putu u Europsku uniju. Sada dolazimo u priliku da se sa kvalitetnim informiranjem vlasti i kreiranjem učinkovitih mehanizama koordinacije europskih poslova, i to ne samo na središnjoj razini, nego i na federalnoj razini, pa naravno i na razini županija, krene naprijed putem europskih reformi. U tom pogledu mi ćemo kao hrvatski zastupnici biti ona ključna snaga da pomognemo, osobito kroz Odbor za vanjske poslove gdje imamo i mehanizme i mogućnosti da utječemo na sadržaj izvješća, na rasprave, na pozivanje predstavnika bilo iz Bosne i Hercegovine, bilo drugih aktera koji se tom temom bave i da damo jedan značajan doprinos. Mi smo to rekli i u ovoj izbornoj kampanji i mislim da je naš angažman tijekom zadnjih godinu i pol dana to i dokazao. Gospodin Radoš, i vi ste član odbora za vanjsku politiku, ali i član izaslanstva za odnose s BiH i Kosovom. Isto pitanje je i vama. Što vi kao europski zastupnik kao, i kao odbor za vanjske poslove i evropski parlament možete učiniti za građane Bosne i Hercegovine? Dakle, ja se slažem sa kolegom Andrejom da je sad bolja situacija što se Hrvata tiče, dakle imaju svoga predstavnika, nije ga niko drugi izabrao i sama činjenica da neko nekome može izabrati nacionalnog predstavnika nije dobra. To svako treba onemogućiti, a uključujući dakle, pisane, dakle, zakonske, odnosno ustavne mjere koje to trebaju osigurati. Naravno, treba se nadati da će Hrvate zastupati oni koji doista imaju podršku hrvatskih građana, a ne kao što je to zadnji put bilo, da manjina koja zapravo teško može se reći da predstavlja Hrvate, da ih može reprezentirati, predstavlja Hrvate, to se dogodilo, to se sada ne smije događati. Međutim, nema puno šanse da vlast koja će se tamo stvoriti na svim razinama bude takova koja će dati neki snažni novi zamak Bosni i Hercegovini. Prevelike su razlike, prevelike su tenzije. Država se nalazi u vrlo lošem stanju i zato je, po mom mišljenju, zadača nas ovdje u Europskom parlamentu, u Europske unije, da da jedan poseban poticaj i da se posebno pozabavi Bosnom i Hercegovinom. Ja sam u svom pitanju gospodinu Hanu, novom povjereniku, predložio da se u odnosu na cijeli taj prostor Zapadnog Balkana zapravo ima ciloviti pristup, jer su svih tih šest zemalja na vrlo duboke načine međusobno povezani i zapravo ako se ne bude imao ciloviti pristup, teško će se te zemlje na neki način uputiti ili ubrzati njihov put na Europskom uniji. Ja sam to naravno postavio kao ideju i na tome ću i nastaviti udalje u svom radu u Europskom parlamentu. Strani investitori ozbiljno su počeli zaobilaziti Bosnu i Hercegovinu. O značaju stvaranja povoljnih uvjeta za investicije pokazuje i najnoviji izvještaj o sve manjem obujmu ulaganja. Ako se samo osvrnimo na posljednje dvije godine, vidimo da je u prvoj polovici tekuće godine strani kapital iznosio nekih 40 milijuna eura, što je za više od 50% manje u odnosu na isto razdoblje prethodne godine. Kako se suprotstaviti takvom trendu i što savjetovati odgovornim političkim i ekonomskim elitama u toj zemlji? Pa naravno da je gospodarski razvoj i socijalna stabilnost ključ daljnjeg napretka Bosne i Hercegovine. Sjetimo se prije godinu dana jednog djelomično i socijalnog bunta, ali rekao bih poprilično u pojedinim dijelovima federaciji politički orkestriranoga. Tako da moramo imati na umu da je stvaranje tog stabilnog okvira zajamčeno u biti europskim putem Bosne i Hercegovine. I u tom pogledu reforme koje će buduće vlasti poduzimati moraju na neki način izgraditi povjerenje prema stranim partnerima, jer bez njih naravno da je puno teže pokretati gospodarska kretanja koja je bila pozitivna za zemlju. Mislim da i Hrvatska kao nova članica EU ima pri tom veliku ulogu E, vidjeli smo da se i prilagodio sustav trgovinski nakon našeg ulaska u Europsku uniju između Hrvatske i Bosne i Hercegovine sve su to mogućnosti da mi kao jedna od najbližih najupućenijih članica Europske unije prema Bosni i Hercegovini sa jasnim interesom sa značajnom gospodarskom prisutnošću budemo svojim aktivizmom jedan od pokretača gospodarskog razvoja i tu su naravno naši gospodarski subjekti u jednoj poziciji i odgovornosti i važnije aktivnosti nego što je to možda bilo do sada. Gospodine Radoš? Pa to je vrlo jednostavno, naravno, reći treba urediti državu, kapital ne dolazi nigdje gdje su nestabilni ne samo uvjeti poslovanja, nego opći politički uvjeti i generalno društvena klima, dakle, to treba učiniti, ali to, kažem, neće biti nimalo jednostavno i Europska unija, dakle taj kontekst ulaska a jednako tako i je Hrvatska kao susjedna zemlja u tome mogu pomoći. Iz Bosne i Hercegovine odlazimo u Ukrajinu nakon parlamentarnih izbora i nakon nelegalnih izbora u regijama Lugansk i Donjeck. Na izborima za Ukrajinski parlament 26. listopada, gospodin Plenković, vi ste bili voditelj promatračke emisije Europskog parlamenta. Kakvi su bili vaši dojmovi, kako tumačite rezultate i što znači održavanje nelegalnih izbora u regijama Donjeck i Lugansk? Pa za Ukrajinu su ovi rani parlamentarni izbori bili biti zadnji korak od, od tri koraka koje možemo povezati sa Euromajdanom koje će uskoro njegov početak obilježiti kraj studenoga, dakle godinu dana nakon onog samita u Vilniusu gdje je došlo do jednog procesa koji je išao od dozdo prema gore za europskim aspiracijama Ukrajine, za političkim promjenama u zemlji, nakon toga sa predsjedničkim izborima gdje je izabran predsjednik Porošenko i sada sa ovim ranim parlamentarnim izborima. Oni su u tehničkom smislu glede od izbora uz bilja zahtjevnim okolnostima, dio teritorija je okupiran, Krim nelegalno anektiran od strane Rusije uspjeli organizirati te izbore na vrlo solidan način. Mi smo kao promatrači ne samo iz Europskog parlamenta, nego i organizacije za Europsku sigurnost i suradnju Vijeća Europe, NATO, a parlamentarni skupština uočili određene manje poteškoće, ali globalno gledajući oni su bili u skladu sa međunarodno priznatim standardima. Kad je reč o rezultatima, glavni inicijator ovih ranih izbora bio je predsjednik Porošenko. On je naime želio dobiti podršku sastavljajući svoju listu blok Petra Porošenka i iskoristiti popularnost koju imao na izborima u Svibnju i osobito kapitalizirati na svom mirovnom planu. Dakle, Minsk dogovor o odgodi sporazuma o slobodnoj trgovini kao dijela sporazuma o predruživanju i ovi dogovori koji su se odvijali pod okriljem povjerenika Ettingera glede cijene plina omogućili su jedan mir i stabilnost u kampanji sa puno manje žrtava nego što je bilo do sada. Vodimo u računa, skoro je 4000 ljudi poginulo već u Ukrajini proteklih nekoliko mjeseci. Međutim, Rezultati su pokazali da on nije do kraja uspio u svom naumu proeuropske snage jesu dobile, ali je vrlo značajan dio tog kolača potpore birača dobio premijer Arsenij Jacenjuk, koji je prije bio dio Batkivščine, dakle njihove stranke koju čija je predsjednica bila bivša premijerka e, Timošenko, tako da se sada radi na jednoj širokoj koaliciji od četiri do pet stranaka, otprilike profila desnoga centra, još uvijek je to zemlja u tranziciji i stranke se na neki način tek konsolidiraju. Tako da je naša poruka kao Europske unije i mene kao šefa delegacije za Ukrajinu vrlo jasna što prije formirati novu vrhovnu radu, imati stabilnu većinu u parlamentu, dati povjerenje vladi i onda uz potporu Europske unije ići prema dva smjera. Evropska agenda s jedne strane i s druge strane nastojanja za mirnu retigraciju trenutno nedostupnog teritorija. Nova šefica evropske diplomacije Federica Moderini nije uvjerena da se Putinova politika prema Ukrajini može promijeniti gospodarskim bojkotom. Kakav učinak daju dosadašnje gospodarske sankcije protiv Rusije? No, sigurno da ne, ali mislim, Europa nema baš neke, neki asortiman velikih mjera. Jel? Dakle, arsenal koji da raspolaže nije osobito veliki. Tako da su gospodarske sankcije svako nešto što treba koristiti, ali naravno treba koristiti i političke mjere, dakle sve vrste političkog pritiska ali naravno neće biti jednostavno riješiti pitanje Ukrajine. Naravno Andrej kao voditelj zaslanstva Europskog parlamenta za odnose s Ukrajinom u tome da više zna i bio je tamo nazručan, ali dakle gledajući iz daleka neće to biti nimalo jednostavan proces. Ostajemo na području vanjske politike koja zapravo je za sada, sada zapravo i unutarnjo politička europska tema. Engleski premijer David Cameron namjerava ograničiti doseljavanje slabije kvalificiranih radnika iz članica Europske unije, no nakon nedavnog sastanka s njemačkom kancelarkom Merkel tomu izgleda neće proći. Za Merkel to bi značila kao da Velika Britanija je napustila Europsku uniju. Je li kancelarka Merkel zaista upravo kada stavlja slobodu kretanja radnika unutar eu iznad članstva Velike Britanije u Europsku Europskoj ako znamo da je sloboda kretanja unutar Europske unije nešto o čemu se ne može pregovarati? Pa mislim da je sloboda kretanja kao jedna od četiri temeljne slobode u samoj srži funkcioniranja cijelog projekta Europske unije, osobito projekta jedinstvenog tržišta. Moramo sagledati ovu politiku premijera Kamerona po meni kroz dva aspekta. Jedan je njegova najava od sada već i više od godinu dana da će organizirati referendum od prilike 2017. ako ponovo bude izabran za premijera s ambicijom da britanski birači potvrde članstvo u EU i da on dobije neku vrstu mandata da malo pokuša ispregovarati status po pojedinim politikama. Po meni ta je ocjena i taj, ta njegova politička obveza da ide na referendum vrlo delikatna i po meni pogrešna. Vodimo računa da je 73. Britanija tada ušla, imala je čak i potporu <laughs> kroz referendum javnosti. Ko prati britansku politiku, britanske medije zna da bilo koji referendum na temu evropskih pitanja uz jačanje Ukipa i Nigela Faraža, koje vodimo računa relativni pobjednik evropskih izbora prije pet mjeseci, i teme socijalnog turizma unutar EU, jedna od glavnih tema, u Britaniji. Pogledajte izjave Borisa Johnsona, gradonačelnika Londona, koji kaže da u Hyde Parku trenutno je pola Transilvanije. Takve izjave utjecajnih političara kreiraju jednu vrlo delikatnu atmosferu, a ne samo stajalište Njemačke kancelarke Merkel, nego brojnih političara, ja osobno smatram ako se ponovno krenu dizati barijere unutar Europske unije, onda radimo na koracima unazad, nazad, a ne koracima u naprijed europske integracije. I zato ove opcije koje britanska vlada razmatra, ne vjerujem da mogu proći ni od strane Europske komisije, a u konačnici ni pred Europskim sudom. Toliko odnosnima Europske unije jedne od najvećih članica Unije, a u nastavku govorit ćemo o europskoj prometnoj mreži i njezinoj naplati. Najavama Njemačke da uvede vinjete i plaćanje svojih autocesta, Odgovaraju Austrijanci i nizozemci da će Njemačku tužiti pred Europskim sudom uz obrazloženje da se radi o neravnopravnom odnosu prema domaćim i stranim vozačima na cestama, drugim riječima diskriminacija. Diskriminaciji. Kakve su vaše reakcije na njemačke najave i razumijete li vi Austrijance i nizozemce koji prijete tužbom gospodine Radoš? Pa, logično je da Njemačka također uvodi naplatu se cestarina jer se radi o krizi koja na neki način dira i Njemačku, manje nego ostale zemlje. I logično je da svaka zemlja pokušava pojačavati svoje budžete. Što se tiče ravnopravnosti domaćih građana i stranaca, to je uvijek problem. Naime, uvijek domaći građani više su na tim cestama nego što su strani građani, a zapravo isto plaćaju jer ista cijena vinjete. To se pitanje treba riješiti najbolje bi se trebalo riješiti na razini Europske unije. Dakle, postoje inicijative za jedinstvenom naplatom cestarina u Europi o tome se dugo govori. To neće biti imalo jednostavno, ali to je put. Opravdani je naravno prigovor Austrijanaca i Nizozemaca, ali pretpostavljam da bi teško bilo naći zemlju u kojoj se na neki način u naplati cestarine ne favoriziraju vlastiti građani. Međutim tu je još i pitanje, ako bi se zaista uvelo elektronsko plaćanje autocesta, tko će jamčiti da su podaci korisnika, dakle vozača, zaštićeni? Već se javio njemački savezni ured za kriminalistiku koji bi sustav naplaćivanja cestarina vrlo rado koristio za suzbijanje kriminala. Pa, mislim da ovdje ipak trebamo malo ići u detalje prijedloga koje Njemačka trenutno razmatra na razini svoje vlade. Dakle, zašto je uopće došlo do toga u prošlogodišnjoj kampanji njemačkih izbora, osobito u Bavarskoj? CSU je inzistirao na temi uvođenja cestarina. Najprije iz razloga što su Bavarci kad odu u Češku, kad odu u Austriju u poziciji da plaćaju cestarine i onda su rekli ako plaćamo mi mogu i drugi kod nas. Međutim, ono što trenutno njemačka vlada razmatra je kako u biti da poreznim mjerama kompenzira, jer recimo jednogodišnju vinjetu od cirka 100 eura, za Njemačke građane, pa i strance ako prolaze kroz Njemačku, ali se strancima onda tih sto eura naravno kroz porezni odbitak u jednoj posebnoj eh, pravno tehničkoj varijanti ne bi mogao dogoditi. I tu je problem te diskriminacije. Međutim, eh, siguran sam da će Njemačka ako ide za tom mjerom prije svega morati konzultirati Europsku komisiju. Na kraju taj predmet može kao još smo govorili o Ujedinjenoj Kraljevini završiti na Europskom sudu. Mislim da zbog količine eh, autocesta u Njemačkoj nije nije realno da oni uspostave vrstu cestarina kao što ima Hrvatska sa plaćanjem na konkretnim naplatnim kućicama, jer mislim da je to tehnički prevelika investicija neizvedivo. Oni ako bi išli, išli bi na vinjete od 10 dana, 20 dana, godinu dana. Dakle, to, to je trenutno varijanta, a u toj situaciji jako teško kontrolirati tko je u biti korisnik autocesta da se vratim na vaše pitanje. I naša zadnja tema. Pad Berlinskog zida prije eto sada gotovo 20 godina. Sjećate li se gdje ste vi bili 9. studijnog 1989. i kako ste doživjeli vijesto početku kraja podile Njemačke i padu Berlinskog zida? Gospodine Radoš. Pa u to vrijeme sam ja već bio dakle, dio Hrvatske politike. U Hrvatskoj je započelo više strana, Prva stranka je osnovana u Svibnju te godine. Dakle, ja sam tada već bio u politici, prije toga nisam bio aktivan. Svako da je to i u Hrvatskoj doživljeno kao jedan vrlo pozitivan događaj. Znalo se da će on imati reperkusije i na događanje u Hrvatskoj i oko Hrvatske i doista je imao, otvorio je dakle jedan prostor slobode, ne samo onih zemalja koji su bili izvan ili iznad s druge strane toga zida, nego i Hrvatske, jer je dio jednog globalnog procesa to je sigurno bio veliki događaj, urodio je time da, da su sad sve te zemlje iza zavijese dana članice Europske unije. Naravno, međutim, time problem nije riješen. Mi smo se, dakle, u osvajanju te nekakve demokracije i njen hod prema istoku suočili sa ovim problemom Ukrajine. Ukrajina je zapravo samo odgođeni problem pada Berlinskog zida. Dakle, tada se nije sve riješilo, to je išlo prilično jednostavno ali dakle problemi e, rješenja svih tih mogućih odnosa sa Rusijom odnosno sa tim zemljama bivšeg sovjetskog saveza i i tak, još još nisu rješeni to to nas čeka. Gospodine Plenković, vi ste onda bili još teenager. kako ste vi doživjeli e, 89. E, ajde, tinejdžer do 19 godina već na na pravnom fakultetu, naravno velika ja bih rekao, kapitalna promjena u svih naših života se dogodila 89. devet sve što je bilo prije toga i nakon toga apsolutno nije isto kontekst, kontekst se potpuno izmijenio i mislim da eto brzo ide ta tranzicija 25 godina je puno u našim životima malo u sudbinama država malo u sudbinama naroda malo u sudbinama ovako velikih projekata kao što je europski projekti i evo prateći hrvatsku tranziciju znamo koliko je tu bilo poteškoća koliko je tu bilo i pogrešaka, ali koliko smo u biti i zadovoljstva imali da budemo dio generacija koju su biti proživjeli u taj period. Vodimo računa, zahvaljujući tome, došlo i do samostalne neovisne Hrvatske. Mislim da već sama ta činjenica, pa i ovaj daljni naš europski put puno govori o tome da nije bilo pada bivšeg i Sovjetskog saveza i raspada Varšovskog pakta i u krajnjoj liniji reunifikacije Njemačke. Jako je teško predvidjeti u kojoj bismo mi danas zemlji bili i čime bi se svako od nas ove 2014. bavio. Prema tome možemo biti zadovoljni dobro je da je unifikacija Njemačke se dogodila. Slažem se sa Jozom, ovo što se događa trenutno u Ukrajini je na određeni način još uvijek trajanje te tranzicije a ona se događa danas stoga što prije svega po meni predsjednik putin nastoji iz jedne pozicije gdje je utjecaj moskve bio godinama koje su recentno iza nas puno manje nego što je bio prije nastoji jednom asertivnom politikom reetablirati njen globalni utjecaj bez ambicija da sutra bude dio EU ili dio NATO, a riječ je o globalnom angažmanu velike sile koja očito prema svom susjedstvu koristi i mjere koje su puno više od gospodarskih, političkih i diplomatskih kontakata, nažalost i time destabilizira današnju Europu, a prije svega svoje susjede kao što je Ukrajina. Toliko u našoj emisiji Srca Europe. U Brisovskom studiju s vama su bili hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu, Andrej Plenković i Jozo Radoš. Srdečan pozdrav i do slušanja uskoro iz Srca Europe. Hvala lijepa. Hvala.